Jer bolničke ruševine ne mogu dovoljno dobro odgovarati zahtjevima ratišta. Intenzivni telefonski kontakti s političkim prvacima upozoravaju neprestano na ono što bi se moglo dogoditi i što se već događa ranjenicima. Infekcija je već uzela svoj danak, a sanitarske potrebe rastu. Istovremeno neprijatelj koristi sva zabranjena sredstva u želji da pokori grad kojeg nema. Tako se već dalima koriste zapaljive bombe i bojni otrovi, a zvjerstva prilikom zarobljavanja posebice civila traju već dugo. Zato je nužno da Hrvatska na svojoj najistaknutijoj istočnoj barikadi odmah učini sve da Vukovar dobije prašak svjetlosti makar od Vinkovaca. Gotovo tri mjeseca odavde su izložili istovremeno i apeli i ljutnje, činilo se sve da Hrvatska i svijet dobiju pravo sliku stanja kako bi se onemogućilo bespotrebno prolijevanje krvi, ali pravog praktičnog odgovora još nema. Možda će sljedeći sati za 15 tisuća još živih majki, staraca, bolesnih i nemoćnih biti bolji.